Stvaranje svijeta i posljednji sud, ovako izgleda najspektakularnije biralično mjesto na svijetu. To je mjesto kojim dnevno prođe i po 20.000 turista. U Sikstinskoj kapeli mjesta su zauzeli kardinali iz svih krajeva svijeta, kako bi baš kao i prije 8 godina izabrali novog pontifeksa. Prije 505 godina Michelangelo je tu po nalogu tadašnjeg pape Julija II. Počeo slikavati strop. Ali umjesto da veliča papin lik i djelo, 33-godišnjak je naslikao stvaranje svijeta. I najpoznatije ruke u istoriji umjetnosti, Michelangelo prikazuje kako je Bog stvorio čovjeka, a istovremeno opominje crkvene velikodostojnike da budu ponizni. Papini slika na stropu nema. Michelangelo je duhovne vođe iritirao još 20-ak godina kasnije, i to novom slikom za oltarom Sikstinske kapele i prikazom posljednjeg suda u kojem su mnogi njegovi savremenici mogli otkriti za tadašnje prilike skandalozno puno golotinje. Crkveni predstavnici su tvrdili da je djelo amoralno i besramno. A baš pod tom slikom su sjeli kardinali kako bi izolirani od vanjskog svijeta izabrali novog papu.